Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Papin pohod Sarajevu potaknuo je mnogobrojne vjernike Splitsko-makarske nadbiskupije da krenu u susret Svetom Ocu. Kako saznajemo, iz naše nadbiskupije bilo je najviše hodočasnika. Naše kamere zabilježile su njihov odlazak i povratak iz Sarajeva. U petak ujutro sa Splitske rive krenuo je autobus hodočasnika prema Sarajevu. Naravno, kad se već išlo kroz lijepu Bosnu, trebalo je posjetiti druga mjesta važna za vjernike. No, krajnji je cilj susret s papom Franjom. Prvi moj susret bio je sa svetim Ivanom Pavlom u Rimu, onda smo bili prije 3 godine u Zagrebu sa svetim ocem Benediktom i sada treći susret sa papom Franjom. Ja sam sva 3 puta i u Splitu i u Zagrebu, sad idemo ovo je treće i očekujem da će i ovaj doći šta prije u Hrvatsku i to u Split, kad posveti našeg blaženog Alojzija Stepinca da dijeli radost sa Hrvatima i da on vidi, da svjedoči ljubav Hrvatske za vjeru. Jer mi sa vjerom smo sve postigli u životu. Idem sa svojim molitvama, zahvalama, idem doživiti taj veliki trenutak. Živimo vjeru, svjedočimo vjeru i volimo našu braću u Bosni. Sveti Otac u Sarajevu se susreo s političarima, predstavnicima drugih religija, svećenicima, redovnicima i drugim vjernicima, ali poseban susret imao je s mladima. Na stadionu na Koševu sve je ono odzvanjalo od pjesme za papu. I papa je u jednom trenutku zatražio da mladi ponovo pjevaju njemu pjesmu i da mu ponovo zaplješću, jer je stvarno očito ostavilo to jako velik dojam na njega. Naravno, to je mene oduševilo, jer mi je to stvarno znak da papa voli mlade, da je blizak s njima i da računa na njih, pogotovo na evangelizaciju i na mir u svijetu kojeg on stvarno očito jako želi. Nije to samo poruka, nije to samo nekako, kao komisice kažu, mir u svijetu, to je baš to se baš osjeti. Zbog toga su, mislim da to se osjetilo najviše kod ljudi, to zajedništvo kod pjevanja i svih pjesama i kod molitve i kod slušanja propovjedi i svih čitanja, sve je bilo nekako tiho i dostojanstveno. Tu sam se osjećao ponosno što sam dio vjerske zajednice, jedne tako velike, na čelu sa našim papom Franjom. Mir vama. Kada smo išli, naravno molili smo i pjevali i bilo je to nekako isto ležernije, imali smo malo više izletničku atmosferu, a kada smo se vraćali zajedništvo je bilo ipak drugačije, ipak su ti osmijesi i kontakti između nas bili drugačiji. Mislim da je ovaj posjet, sami posjet pape Franje će sigurno ostaviti jedan utisak pozitivan, ne samo na mlade, nego općenito na cijelu populaciju u Sarajevu, u BiH, cijelo. Baš smo imali prilike, evo kako smo se vozili taksijem kroz grad Sarajevo, pričati malo sa vozačima i oni isto tako su oduševljeni. Pa mene baš dojmilo najviše, znači, ta poruka njegova, kako je rekao, da mir nije nešto o čemu što mi možemo banalizirati, reći ja ću sad praviti mir, da mir je dar Božji i da, baš da se baš po plodovima osjeti, znači ljudi koji imaju u sebi taj dar Boži, da donose mir, da to osjete ljudi oko njega. Evo, ja sam sa prijateljicom koju sam stekla za vrijeme ovoga posjeta Sarajevu, mi smo uspjele čak, jer su zanimljivo je bilo na tom susretu s mladima. Vidjelo se što nosi ova generacija sa sobom. Generacija nosi sa sobom mobitele i selfije i oni samo slikaju. I bitno je da zabilježe snimku, da zabilježe fotografiju i da imaju to kako prenijeti na svoje Facebook profile, Instagrame, WhatsAppe i slično. I onda smo mi, kad je papa ulazio, zapravo svi smo stajali sa svojim aparatima i rukama u zraku. Ja sam zapravo bila pomalo ljuta sama na sebe, rekla sam ok, kad bude izlazio, uopće ga nisam vidjela, gledala sam ga kroz ekran, mogla sam tako i na televiziji. Ali onda kako su svima ruke bile u zraku kad je papa izlazio, bez problema sam mu dotaknula ruku i stisnula je i jednako kao i prijateljica do mene i zagrlile smo se sa 5 potpuno nepoznatih djevojaka do nas i rasplakale smo se. To je bila jedna neopisiva radost koju zapravo možeš doživjeti samo u blizini kad znaš da si u blizini velikih ljudi. Već sada znaš da je to osoba koja će ti utjecati na povijest i na civilizaciju u globalu. Znam sigurno kroz vrijeme da mogu sebi reći da sam bio dio ekipe koja je, znači, iz naše države i ove okolice, koja je sudjelovala na tom susretu i zajedno slavila Boga uz papu našeg Franju, koji je
po meni jedan izvrsan papa, pogotovo za, ovaj, za nas mlade. Kad sam čula da papa dolazi u Sarajevo, mi stalno slušamo one priče o tome kako treba uspostavljati dijalog, međuetičku suradnju i slično, ali pričamo o Bliskom istoku, pričamo o Palestini, pričamo, mislimo da je to tamo negdje daleko, zaboravljajući da zapravo trebamo početi od vlastitog dvorišta, i to je papina lijepa poruka. Krenuo je od vlastitog dvorišta, a zapravo Bosna i Hercegovina i Hrvati u Bosni i Hercegovini su njegovo dvorište. I to je posjetio i zapravo to je ono što je najsnažnije od svega.